Dakle, ova današnja sjednica po mnogo čemu jest jedinstvena, a nadamo se da će i ono što će se događati u budućnosti pokazati da je ovo bila demonstracija osviještenosti nas, zastupnika, građana ove zemlje, da i lijevoj i desni građani u ovoj zemlji neće i ne žele više trpjeti sustav upravljanja u kojem se potpuno devastira javno dobro ove zemlje. Mislim da smo pokazali i da ćemo pokazati u budućnosti još i više jedinstveni stav da se upravljačka paradigma koja traje 30 godina partijskog upravljanja ovom zemljom mora prekinuti i da će naša nastojanja do kraja ovoga mandata biti usmjerena upravo na to da se radikalno dovede u pitanje ovakav sustav upravljanja kojega je u najvećoj mjeri inaugurirao upravo HDZ kao normalni stil političkog ponašanja.